svoj život na njoj. Prvoj se lopti daš lako smesti, na kojoj piše jedinoj ljubavi mojoj. Oči se ne vide, samo tvoje boje, i bude onaj osjećaj u meni da zauvijek te volim. Moja želja to je, ja pjevam masno, a ti samo kreni. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Poznati Hrvati. Danas smo ugostili Luku Modrića. Dobar dan, Luka. Dobar dan. Luka će nam sada odgovoriti na par pitanja. Luka, kada si rođen? Rođen sam 9.9.1985. U Zagrebu. No, za koji nogometni klub trenutno igraš? Za španjolski nogometni klub Real Madrid. Koje si godine proglašen najboljim svjetskim nogometašom? 2018. godine. Gdje si živio i prvi puta zavio nogomet? Živio sam u Modrićima i prvi puta sam tamo zaigrao nogomet sa djedom Lukom. Što si radio tijekom rata? Bio sam izbjeglica. Bili smo siromašni i počeli smo živjeti u Zagrebu. Luka, koji je bio tvoj prvi nogometni klub? Prvi moj nogometni klub bio je nogometni klub Zadar. Kao što vidite da je Luka Modrić imao težak život, ali svejedno je uspio ostvariti svoj nogometni uspjeh. Lijep pozdrav. Dođenja.